Ima jedna misao da ni jedna zemlja na svijetu nema moj rodni grad. Zato volim Bosnu i Hercegovinu. U mojoj domovini najljepše izlazi i zalazi sunce. Ne zato što izlazi i zalazi, nego zato što tu ljepotu dijelim sa dragim ljudima. Moja zemlja, moja domovina, moja Bosna i Hercegovina ima najbolje ljude na svijetu, to su dobri ljudi. Volim Bosnu i Hercegovinu zato što ima dobrotu moje majke, poštenje moje žene i ljepotu moje kćeri. Volim pokazati Unu, Sanu, Neretvu, Lim, Drinu. Toliko su lijepe te rijeke da svi oni koji su prljali obraz o moju domovinu mogu ga oprati u tim rijekama. Ja sam čovjek koji ne voli prošlost. Ne pamtim stvari koje su prošle, ali se radujem onome što će doći. Moja domovina ima prekrasnu budućnost. To ćete vidjeti, to ćemo i mi doživjeti. U mojoj domovini, u mojoj Bosni i Hercegovini, generacije moje prije mene pustili su korijenje i to korijenje niko ne može sasjeći. Zato volim moju domovinu.